Lijep pozdrav svima i dobrodošli još jednom na moj kanal Kuhajmo zajedno. Danas imam za vas nevjerojatan recept koji će vas definitivno oboriti sa nogu, jer je jednostavan za pripremu i potrebno je svega nekoliko sastojaka. Za ovaj nevjerojatan recept treba će vam samo pola kilograma brašna, 3,5 decilitra vode, svežeg mladoga luka, malo ulja i malo soli. No da ne gubimo vrijeme, krenimo na pripremu. U ovu posudu za tijesto dodat ćemo svo brašno, svih pola kilograma i 3,5 decilitra hladne vode. Zatim ću od ovoga zamjesiti vrlo mekano tijesto. Vrlo je važno naglasiti, koliko god vam se činilo tijesto mekanim, nemojte dodavati još brašna. Ignorirajte što je tijesto tako mekano i samo ga nastavite mjesiti. Nakon nekih 7-8 minuta što ste mjesili tijesto, primijetit ćete da je tijesto elastično. Na ruke će vam se dalje lijepiti za tijesto jer imate tijesta na njemu, pa ih jednostavno samo operite. Kada ste ruke oprali i osušili, jednostavno ih uvaljajte u brašno i tijesto više neće biti ljepljivo. Zatim ćemo tijesto prebaciti na radnu površinu i lagano ga premjesiti. Tijesto ću ostaviti po strani i pokriti ga krpom. Nakon što smo tijesto ostavili da stoji nekih 20 minuta, iskoristit ćemo to vrijeme pa ćemo nasjeckati mladi luk. Ako vam je mladi luk ovako sitniji, ne morate ga rezati po dužini, ali ako vam je luk malo deblji, onda jednostavno ga prepolovite po dužini, ovako. I sve ih zajedno nasjeckamo. Sada ću ovako sitni mladi luk nasjeckati sitno na ovako sitne kockice. Evo ovako. Nemojte rezati presitno jer ćete od njega napraviti pastu i to neće dobro utjecati na okus, nego gledajte da je negdje 5 mm. Nakon što je tijesto ostalo 20 minuta, pobrašnit ću radnu površinu i podijeliti tijesto na dva dijela. Sada ću još jednom pobrašniti radnu površinu, a onda ću razvući tijesto. Vrlo je važno naglasiti da pri valjanju tijesta nipošto ne pritišćete sa valjkom. Samo ga lagano valjajte u krug, da dobijete što pravilniji krug. Kada ste razvaljali tijesto na debljinu otprilike 3 mm, vrijeme je da na njega stavimo ulje, ovako. Možete koristiti maslinovo, možete koristiti suncokretovo, koje god vi želite, stvarno nije bitno. Stavimo na njega ulje i cijelo tijesto, sve krajevo umočimo ovako u ulje. Tako. Kada smo namastili tijesto, vrijeme je da na njega dodamo sol. Ovdje imam otprilike 5 grama soli. Zatim ću posoliti površinu tijesta, ovako. I na njega dodati luk. Kada smo na tijesto ravnomjerno rasporedili luk, vrijeme je da ga zarolamo, ovako. Probajte ga mrvicu stisnuti, nemojte da bude labavo, ovako, tako. Samo rolajte, ovako, poput cigarete, ovako, tako, poput cigare.
Sad kada sam zarolao ovo tijesto, stisnut ćemo ove krajeve, ovako, da ne bi luk ispadao van, i zarolat ćemo tijesto, ovako, evo ga, ovako. Evo ga. I imamo spremnu jednu pitu. Kada ste napravili oba dvije pite, jednostavno ih prstima prioštite na debljinu otprilike 1 cm. Ovako. I sada onaj najzanimljiviji dio kako se ova pita peče. Jednostavno, na vrućoj tavi uključite štednjak i zagrijte tavu na srednje jakoj vatri. Kada ste zagrijali tavu na srednje jakoj vatri, vrijeme je da stavimo pitu unutra. Jednostavno uzmite pitu i stavite bez ulja u tavu. Ako vidite da vam je pita malo debela, ako se ona skupila, slobodno je prstima malo stanjite da bude debljine 1 cm. Svakih nekoliko minuta pogledajte pitu od ispod da li je pečena. Kad se zapekla, okrenite na drugu stranu. I zatim ćemo je poklopiti. Na ovaj način pita će se savršeno ispeći i unutra. Kada je pita približno pečena, dodat ćemo ulje i zatim je zapeći u ulju kako bi bila lijepa i hrskava izvana. Kada smo dodali ulje, pitu više nije potrebno poklapati. Kada je pita pečena, prebacite na papirnati ubrus da upije sav višak ulja i pita je spremna za posluživanje. Ovo je božanstveno. Staću na trenutak samo da se odjavim. Hvala vam svima na gledanju. Hvala što pratite moj kanal. Ako vam se sviđa moj recept, molim vas pretplatite se. Ako vam se sviđa ovaj recept, molim vas stisnite like, šerajte, dijelite. Hvala vam svima i do gledanja.